pred konferenciju koju smo sazvali s nekoliko tema, već ste uvodno čuli koje su to teme, a još ću ih malo obrazložiti, prije ne krenemo jednu po jednu. Nalazimo se u jednom vrlo delikventnom razdoblju, ajde da ne upotrebim neku drugu riječ, završili smo prvo programsko razdoblje koje je Hrvatska imala na raspolaganju iz Europske unije, znamo da smo posljednji ušli u Europsku uniju, znamo da smo u mnogo kultura, pogotovo u stočarstvu, izrazito nesamodostatni. Rade se analize koliko smo iskoristili, koliko nismo dosadašnjih fondova iskoristili, gdje smo pogriješili, gdje smo mogli bolje, i jedan od dijelova današnje presice ćemo se na tome osvrnuti. Ono što svakako očekujemo u Hrvatskoj u sljedećem sedmogodišnjem, odnosno petogodišnjem razdoblju, da pojačamo tu svoju produktivnost, jer znamo da smo jako loši u nekim sektorima po produktivnosti, i pokušali smo izaći modele i po mjerama na koji način bi poboljšali tu našu produktivnost, da nam sela ne ostaju pusta, da nam ljudi ne trče. Svakodnevno vidimo u svim živim emisijama koliko nam ljudi odlaze, pogotovo mladi koji su nezadovoljni situacijom koja se trenutno je u Republici Hrvatskoj. Obiteljska poljoprivredna gospodarstva obrađuju 660 tisuća. Znači, 200 tisuća ostaje na krupni kapital koji je, i svjedoci smo, ko zna koliko u stranom vlasništvu. Oni su zbrinuti i sa koncesijama na 50 godina i na 99 godina, a naša obiteljska gospodarstva, nažalost, i nakon 30 godina nisu pravno riješena i ne mogu planirati budućnost. Naši vlakovi se pune, autobusi, i naši sinovi i naša djeca napuštaju naša ognjišta, i to moram reći da je taj krucijalni problem poljoprivredno zemljište. Poljoprivredno zemljište, vi morate svi znati, koje ne od 45. godine od obitelji oduzimano na razne načine, a i danas ovaj zakon ne ide u prilog sposobnima, pametnima i dokazanima. Rezultat toga je smanjenje proizvodnje. Mi smo u većini proizvoda ispod 40%, a sa ovim zakonom još će više pasti proizvodnja, što je jako bitno ne samo za hrvatske proizvođače i poljoprivrednike, nego za cijeli hrvatski narod. Čiju mi hranu danas konzumiramo? Ko proizvodi zdravu hranu? Mi smo prihvatili sve uvjete Europske unije. Znači, mi standarde Europske unije, gdje su i pesticidi i sve sa ciljem proizvodnje zdrave hrane. Dalje nastavljamo.